Jučer je bio prvi dan lita, a ima li lipše stvari od feštat i slavit taj prvi dan lita? A kad je fešta, tu su Gusarevci, kako je bilo, ludo i nezaboravno, pa pogledajte sada. Godinu za redom, Gusarevci pokazuju kako se može dobro zabavljati osim što se dobro trenira. Da, mislim, ovo je druga godina za redom. Nadam se da ćemo se ovdje naći opet i za 10 godina. Evo, za 2 godine Gusar slavi 100 godina i mislim da smo na vrijeme započeli s ovim što bi jednog dana trebala postati tradicija. Zašto fešta i zašto baš prvi dan ljeta? Pa mislim da smo svi ovdje u ovoj regiji vrlo vezani za ljeto. A to smo htjeli iskoristiti malo za promociju Gusara među mlađim generacijama i ovo vidimo kao jedan oblik pandana Gusarovom balu za mlade, jel? Tako da se nadam da ćemo okupiti što više ljudi, jel, koji... Prošle godine bio fantastičan odaziv, bilo je nekoliko tisuća ljudi. Kako je bilo nakon toga? Jesu li mladi dolazili se upisivati, raspitivati? Pa ovaj event je definitivno postao poznat među mlađom generacijom. Nismo još provjerili te rezultate sa školom veslanja, to ćemo učiniti ove godine, ali mislim prošle godine to je bila pilot izvedba ovog eventa, tako da to ćemo tek moći ove godine vidjeti. Što večeras možemo sve očekivati? Pa možemo očekivati odličnu muziku, evo vremenski uvjeti su nas stvarno poslužili, odlična muzika, odlično društvo. Lijepe žene, dobro piće. Lijepe žene, mislim da je ovo jedino mjesto u Splitu gdje stvarno ima više žena nego muških. Jako znam, žene uvijek kažu da to nije slučaj, ali na drugim mjestima, ali mislim da za nas muške, bar da smo mi zadovoljni omjerom. Evo, tu su mi rekli ovi mlađi momci da je među njima jedan veteran. Taj veteran je bio čak na 3 olimpijade. Istina, nisu ništa lagali tu, bar za sada, a ja sam ovdje predstavnik starije generacije, budući ne vidim baš nikoga od ovih mojih, pa moram opravda povjerenje. Ali starija generacija se još uvijek zna jako dobro zabavlja. Nego šta, najbolje mjesto u gradu za zabavu. Evo, jako puno je cura i znaju se ipak da su veslači jedni od najzgodnijih sportaša. To ćete pitati ovoga mlađega koji će doći poslije mene, jer on je baš sad od ovih što žara i pale, moje vrijeme je prošlo. Evo, zanima me kako se uspijeva uz toliki trening, toliko odricanja, naći vremena i za zabavu. A gledajte, trenira se samo 2 puta dnevno po nekoliko sati, ostalo ostaje za odmor i rekreaciju. Ova zabava dolazi pod rekreaciju. Je li teško, naporno? Veslanje je apsolutno najnapornije nešto što sam ikad probao. Probao sam svašta od ovih teških stvari, uključujući maratone i vožnje bicikle po 250 km, ovo je najteže od svega. I kažu da nije proporcionalno zaradi, puno ulaganja, puno truda, a nema velike love. Pa to se ne radi zbog novaca, to se radi samo iz ljubavi. Onda se i živi od ljubavi. Pa dok se vesla, da. Šta se očekuje večeras? Vrhunska zabava i provod do ranog jutra. Ja sam punio naočale za sunce, znaš šta me čeka. Što je jedan olimpijac umjesto da se sprema za London, radi na partiju? Pa evo, ja se trenutno pripremam za London, ali sam ovdje došao malo u prolazu obić prijatelje s kojima inače nemam previše vremena se vidjeti. Ali veslanje je ljubav, ne možemo to raditi cijeli tjedan, moramo malo tjedan prisjeći nečim zanimljivim, evo ovo je dobra prilika, ali ne dugo, već još malo će biti tu pa ujutro se moram uzeti u 6. Evo, olimpijada je jako brzo, moram pitati kako se spremaš za olimpijadu, bit će su naporni treninzi, više sati dnevno? Više sati dnevno, da, 12 puta tjedno, tu smo na pripremama na Perući u Sinju, veslam u Samcu, sve je podređeno tom cilju koji je London. Prva trka je već 28.7. ima nekih 35 do 40 dana, ne znam sad točno na pamet. I idemo po medalju. Idemo po medalju, naravno, everything is possible. A prije medalje treba se malo opustiti, uz lipe cure, dobru glazbu i zato smo tu. Pa ovi veslački tulumi su uvijek imali dušu, jer su se mi uvijek zabavili srca, ne toliko zbog... Ne znam što nam fali zabave, već iako znamo da je ljeto uvijek vrijeme kad malo su više ove emocije izražene, ljubavi, to volimo doći družice, vidjeti kakvih djevojaka ima i
Znači, svi koji večeras nisu ovdje s nama definitivno su pogriješili. Pa u svakom slučaju su definitivno. Ne znam da su oni pogriješili ili nama to plusa. Ja neću moći biti dugo, zato ne znam. Ništa, Mario, puno sreće na olimpijadi, držimo figu. Hvala puno.